U večerašnjem dnevniku donosimo. Opatiju je tijekom prve polovice kolovoza posjetilo oko 32 tisuće gostiju, pritom je ostvareno više od 140 tisuća noćenja. Riječ je o već tradicionalno dobrim rezultatima koji su uslijedili nakon jednako uspješnog srpnja. U Opatiji će se od 19. do 21. kolovoza održati tradicionalni trodnevni festival znanstvene fantastike Liburnikon, čija će glavna tema ove godine biti postapokalipsa. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno vedro, tek ponegdje uz mogućnost za prolazno na oblačenje u slabu kišu. Temperature zraka uvečer do 26, u noći neće prelaziti 22 stupnja. I petak umjereno do pretežno sunčan. Temperature zraka od jutarnjih 20 do najviših dnevnih 29 stupnjeva. Uvečer do 25, a noć sa 21 stupnjem u zraku. Opatiju je tijekom prve polovice kolovoza posjetilo oko 32 tisuće gostiju. Pritom je ostvareno više od 140 tisuća noćenja. To su izrazito dobri rezultati, odnosno tradicionalno dobri rezultati za kolovoz. Srpanj je također završen u plusu. Najviše od gostiju bilo tradicionalno Njemaca, Austrijanaca, Talijana, Slovenaca, ali i domaćih gostiju. A statistika otkriva još neke zanimljive detalje kada je riječ o opatijskom turizmu ovoga ljeta. Opatiju je od početka godine posjetilo 250 tisuća gostiju koji su ostvarili gotovo 800 tisuća noćenja, tako da smo blizu i brojci od milijun. Svakako vrijedi istaknuti da su mnogobrojne manifestacije doprinijele samom povećanju gostiju i nekakvom stvaranju novog motiva kod gostiju za dolazak, od retropatije Carskog grada pa i eto i do Liburnikona koji je ovaj tjedan, Liburnja film festivala koji je sljedeći, ali i cijela posezona je zaista bogata različitim događanjima za svakoga ponešto. No kakva su očekivanja turističkih djelatnika kada je riječ o rujnu koji je pred vratima? Najave su vrlo pozitivne, očekivanja su dobra, očekujemo da će biti bolje nego lani, ali u tome nam puno ovisi i vrijeme, tako da ako nam vrijeme bude naklonjeno, grad će sigurno biti puno. Odlične su statistike i kada je riječ o broju noćenja na opatijskom području. Od ukupnog broja noćenja, 80% noćenja je ostvareno u hotelskim kapacitetima, dok preostalih 20% pripada privatnom smještaju i nekomercijalnim objektima. U Opatiji će se od 19. do 21. kolovoza održati tradicionalni trodnevni festival znanstvene fantastike Liburnikon, čija će glavna tema ove godine biti post-apokalipsa. Liburnikon je festival fantastike i znanstvene fantastike koji se u Opatiji organizira već 11 godina. Prvi Liburnikon je organiziran 2006. godine, tada u Villa Antonio. Ono što je jako zanimljivo za istaknuti da Liburnikon je autoktoni festival, opatijski festival mladih, koji je krenula organizirati udruga mladih i još uvijek organizira ista udruga mladih. Festival je rasao kroz godine, tako da smo krenuli zapravo sa jednim jako sitnim budžetom od nekoliko stotina kuna koje je neko dao zapravo iz svog džepa i donirao. I broj posjetitelja nam je bio oko, ne znam, 45-50. To je bio Liburnikon 2006. Da bi danas došli do jednog jako lijepog programa kojeg možemo ponuditi, do broja posjetitelja koji prelazi 1000-1500, ovisi da li brojimo ljude koji ulaze u program u školi ili i one koji ostaju vani na igralištu gdje je ulaz besplatan, gdje se dešava većina zabavnog programa Liburnikona. Program Liburnikona bogat je i sadržajan, nudi mnogo zanimljivih sadržaja. Liburnikon, dakle, obuhvaća čitav niz u javnosti manje prisutnih disciplina i polja, kao što je mitologija, dio povijesti, astronomija, također znanosti koje su na rubu znanosti, kako bi Krešimir Mišak, naš dugogodišnji gost i prijatelj, rekao, tako da obuhvaćamo neki oblik presjeka znanosti, onoga što je na rubu znanosti i popularne kulture u domeni fantastike i znanstvene fantastike. Festival organizira udruga Kulturni front, riječ je o jednoj od najvećih, mislim da je trenutno najveća udruga mladih s područja Opatije, osnovana 2002. godine, koja broji oko 50 članova, ali još na to možemo dodati 50 do 100 volontera koji su redovito povezani s nama i koji nam recimo pomažu u snimanju onog trailera, u posudbi opreme i sl. Udruga se ne bavi samo Liburnikonom, osim Liburnikona koji je naš glavni event, glavni događaj koji organiziramo, radimo i niz drugih stvari što uključuje dječje programe koji su
koje se najbolje vide po primjeru obilježavanja Međunarodnog dana vila, kada u parku Anđelina se okupi 600 djece i zajedno s našim volonterima radi niz edukativnih radionica, igara i slično. Drugi značajan projekt je Opatija Coffee House Debates, projekt koji se dešava u kavani Continental u Opatiji i u kojemu svaka dva mjeseca otprilike imamo utjecane domaće međunarodne goste koji su djeluju u panel diskusijama, uglavnom u ozbiljnim znanstvenim temama koje su trenutno aktualne. Ovogodišnji Liburnikon održava se u Opatiji po 11. put. Ovo je, čini mi se, prema obujmu programa i pogotovo prema kvaliteti programa najbolji Liburnikon do sad. Riječ je o preko 70 točaka programa koji je rastegnut kroz 3 dana. Dakle, Liburnikon počinje u popodnevnim satima u petak i traje do popodnevnih sati u nedjelju. Veoma je nabijen programom, tako da se uvijek dešava nekoliko točki programa istovremeno. Zato smo jako sretni zapravo da smo u ovoj školi koja nam omogućava da se istovremeno dešavaju koncerti vani, predavanja u dvorani, radionice u nekim od učionica i slično. Na Liburnikonu i na njegovom programu radi oko 50 organizatora i volontera, kao i na uređenju prostora, a ugošćujemo preko 100 gostiju. Dakle, to su dijelom predavači, dijelom organizatori igara, dijelom ljudi koji su osmislili kvizove, radionice i prezentacije i slično. 11. Liburnikon ugostit će 2 ugledna inozemna gosta. Prvi je Richard Watson, izvanredni pisac, govornik i strateg koji predviđa neizbježne scenarije u budućnosti. Napisao jednu trilogiju koju je najpoznatiji u biti ta trilogija Metro 2033. Radi se o postapokaliptičnoj Moskvi, čim Moskva nakon kataklizme u kojoj ljudi žive u tim podzemnim tunelima, odnosno u metrou. Naime, njegova knjiga je jako postala popularna, pogotovo zadnjih godina, pogotovo među mlađom publikom, ali eto, mislim, sve više i više se ga čita kako je dobila na popularnosti među starijom publikom. Inače, ima jedan dosta ovako fluidan način pisanja, vrlo slobodan, onako karakterističan, ajmo reći, za Rusa. I njegovo predavanje danas tu koje će doći upravo govoriti o tome, znači njegovo predavanje će pričati o tome kako je, što je zapravo njega inspiriralo na takvu jednu knjigu, otkud je dobila knjiga takav jedan sumoran, mračan, nekakav mračan, sumoran, tu atmosferu samo kod čitanja. U biti povezuje to dosta sa tim velikim padom, velike snažne Rusije nekada, i koja je onda, on je u biti živio i odrastao u jednom vremenu kad je Rusija bila, tako reći, u velikim problemima, pa je povezao tu knjigu, ajmo reći, s time. I mislim da bi to predavanje isto moglo biti jako zanimljivo našim gostima, pogotovo da ne govorim fanovima. Svečana sjednica gradskog vijeća uz prisustvo mnogih uzvanika i visokih gostiju održana je u kinu Labin, a dan grada obilježava se 17. kolovoza na dan kada je davne 1341. godine ustanovljen prvi gradski statut. Otvoreći svečanu sjednicu, predsjednik gradskog vijeća Walter Poropat istaknuo je kako je grad Labin u svojih gotovo 7 stoljeća dugoj povijesti uvijek znao reagirati na pravi način i do danas ostao spomenik bogate kulture i visokih civilizacijskih dosega. Pred nama je mnoštvo raznih radnih izazova koji zahtijevaju predan i odgovoran rad. U tom radu svakome od nas potrebno je kako razumijevanje i potreba, tako i mudra, dobronamjerna i argumentirana kritika. I upravo poradi toga ne odričemo se tradicionalnih vrijednosti koje su odredile naš grad, naš Labin, površinom ne tako veliki grad, ali snagom i ustrojnošću velik, ponosan i vječan. I ponosni smo i s našim shvaćanjem antifašizma kao temeljnim ljudskim opredjeljenjem Ujedinjene Europe. Ponosni smo na našu konvivencu, na dvojezičnost ustrojenu na najvišim civilizacijskim standardima, na svoju multikulturalnost, na našu otvorenost, na našu čakavicu, na Kovo, na našu Labinsku republiku, na život Labinjana i Labinšćine. Da, potvrda je to našeg pravoga puta. Poropat se dotaknuo i decentralizacije, ističući da je došlo vrijeme da se velik dio odgovornosti, ali i sredstava, prepusti iz državne na lokalnu razinu. Potom se vijećnicima, uzvanicima i gostima obratio labinski gradonačelnik Tulio Demetlika, koji je istaknuo kako se u protekloj godini intenzivno radilo na kapitalnim ulaganjima, a raslo je i labinsko gospodarstvo.
Labinsko je gospodarstvo postojano raslo u proteklom mandatu, stopom bitno većom od nacionalnog prosjeka, i to u svim bitnim pokazateljima, broju poduzetnika, prihodima, broju zaposlenih. Posebno me veseli podatak da mali i srednji poduzetnici zapošljavaju sve više djelatnika. Neki od tih uspješnih malih poduzetnika pozitivne su impulse dobili od niza dostupnih poticaja kao i gradskim sustavom kreditiranja. Novi objekti ponikli su u našoj poslovnoj zoni Vineš. Ono što raduje je činjenica da je hala nekadašnje tvrtke Benetton ponovno u funkciji tvrtke Karel. U tijeku je izgradnja proizvodnog pogona tvrtke Bibitek. Uz tvornicu peći i kotlova Emeći Zeta, koja je prošle godine proširila svoje kapacitete, u novootvorenim pogonima svoje će zaposlenje pronaći 230 naših sugrađana. Značajna ulaganja bila su u predškolski odgoj i osnovno školstvo, a ostvaren je kvalitetan i prepoznatljiv socijalni program koji predstavlja viši standard za građane Labina, istaknuo je Demetlika. Što se tiče idućeg razdoblja, najavio je kako prestaje značajna ulaganja u sportsku infrastrukturu i u turizmu. Upravo ta povezanost i vjera izvršne vlasti, gradske uprave i svih građana da grad Labin uvijek može bolje i više, u proteklih godinu dana bilo nam je osnovni pokretač za ostvarenje čitavog niza kapitalnih projekata. Labin mijenja svoje lice, ali uvijek ostaje dosljedan sebi. Dižemo standard života u gradu kojeg će u narednom razdoblju najviše osjetiti naši sportaši. Od ožujka 2017. ne samo rukometaši, već i ostali sportaši i rekreativci imat će odlične uvjete za rad u novoj sportskoj dvorani, a do jeseni i u rekonstruiranoj postojećoj dvorani. Upravo kreću radovi na rekonstrukciji atletske staze, kao i dodatnog uređenja i obnove infrastrukture nogometnog stadiona. Među ostalim vijećnicima i gostima obratio se i europarlamentarac Ivan Jakovčić, koji je kazao kako su Labin i Labinština oduvijek bili poseban planet u istarskoj galaksiji. Ali gledajući i danas sve ono što nam je vaš i naš gradonačelnik, moj dragi prijatelj Tulio, zajedno sa našim županom, zajedno sa Valterom kao predsjednikom vijeća i svim ostalim kolegicama i kolegama ovdje prezentirao, reći ću da sam siguran da je upravo Labin i Labinština, da, jedan planet za sebe, jer Labin i Labinština u toj istarskoj galaksiji jesu, je jedan planet za sebe, ali planet koji je odlučio prije puno godina kako se razvijati. I drago mi je da sam uspio sudjelovati barem djelomično u tome. Želim vam biti na raspolaganju, želim da Labin i Labinština budu naša, moja Europa. Hvala vam lipa. Na sjednici su zaslužnim pojedincima i udrugama dodijeljena gradska priznanja i nagrade, a dobitnik godišnje nagrade Roberto i Daniela Giannini je Werner Vlačić, student četvrte godine integriranog preddiplomskog i diplomskog studija matematike na sveučilištu u Cambridgeu za znanstveno-istraživački rad. Svečanu sjednicu Labinskog gradskog vijeća svojim su nastupom u kulturno-umjetničkom programu uveličali glazbenici Elis Lovrić, Franko Krajcar, Rafael Santaleza i mješoviti pjevački zbor Giuseppina Martinuzzi te pjesnikinja Rina Miletić. Integralnu snimku sjednice možete pogledati na programu TV Nove odmah nakon vijesti u 20:35. A nakon subotnje pulske noći, nedjelja 21. kolovoz rezervirana je za 37. plivački mini maraton grada Pule. Dužina staze je 1800 metara, što znači da se prijaviti mogu i amateri i profesionalci. Najavili su danas tako na konferenciji za medije članovi plivačkog kluba Pula, Klara Hrastić, Branko Matić, Viktor Brkić i Paula Klanić. Maraton je više rekreacijskog tipa. Svi plivači su razvrstani u 9 kategorija u muškoj konkurenciji i 9 kategorija u ženskoj konkurenciji. Očekujemo blizu 300 plivača, kao prošlogodišnji rekord nam je bio 298. Kategorije su plivača od početnika, kadeta, mlađih juniora,
mlađih seniora, veterana i starijih veterana. Kotizacija iznosi 50 kuna. Ukoliko dođete plivati sa obitelji, drugi član plaća 30 kuna, a svaki sljedeći 20 kuna. Start utrke je u 10 sati sa kupališta Stoja. Vrijeme se mjeri do 11.30 kada je završetak utrke na Mornaru, gdje će u 13.30 biti i proglašenje pobjednika. Rekord staze je drže u muškoj konkurenciji Marko Urbani, a u ženskoj konkurenciji Anja Trišić. Poslije dolaska na cilj imamo pripremljenu zabavu za sve sudionike, nagrade i to bi bilo otprilike za početak to. Živa glazba i dobra zabava, a mirno more želimo svim sudionicima našeg mini maratona. Za prijave imate vremena sve do nedjelje, od 8.30 do 9.45. Da je plivanje jedan od najzdravijih sportova, gdje je mogućnost ozljeda vrlo mala, kazala nam je trenerica koja je u ovu manifestaciju uključena već 15 godina. Novina nema, nekako nam je to već prešlo u organizacijski, u klubsku feštu, rekla bi čak i gradski, onako, jedno lijepo druženje na nivou amatera, profesionalaca i ljudi koji stvarno vole i dišu plivanje. Promijenilo se od prije 15 godina sam taj organizacijski dio, znači ovo je sad puno bolje odrađeno, puno više nagrada, i mislim da je to jedino onako promjena, staza je uvijek ostala ista. Da će maraton privući veliki broj plivača dokazuje i sve veći interes građana koji se učlanjuju u klub, posebno oni najmlađi. Konstantni su upisi u školu plivanja, odnosno u sam klub. Trenutno čini mi se da brojimo 100, 110, 120 članova, što je jako veliki broj i vrlo je teško to iskoordinirati i odraditi u uvjetima kojima imamo. Zainteresiranost je, ali vjerujem da bi bila i više kad bi bio bazen na raspolaganju. Put do toga biti će iznimno težak, svjestan je trener žuto-zeleni Goran Tomić, jer je protiv momčadi Cibalije teško igrati na njenom terenu gdje ima snažnu podršku publike i svojih navijača, a poznata je i po gruboj i agresivnoj igri. Vinkovčani su najopasniji u fazi prekida i to osobito njihov napadač Vitajić, koji je najubojitiji slobodnih udaraca na domak protivničkog 16-terca. Stoga Tomić od svojih izabranika očekuje maksimalni angažman i korak više u napadačkoj igri. Tako da nas sigurno iščekuje jedna teška utakmica, međutim s naše strane ja očekujem da napravimo korak naprijed što se tiče u odnosu na prošle utakmice. Što se tiče faze napada, što se tiče faze obrane, mislim da moramo odraditi na tom nekom nivou, biti organizirani, disciplinirani, ali u fazi napada mislim da moramo biti konkretniji. Evo, gdje vidite vašu šansu za osvajanje boda, možda i tri? Pa vidim jednostavno u tim nekim tranzicijama prema naprijed, gdje imamo stvarno te brze igrače prema naprijed i da uvijek im falim nešto, uvijek im falim ili krivi pas ili lopta zapne u nekim situacijama. Tako da vidim tu šansu u tim tranzicijama i naravno u prekidima. Što se tiče sastava, Tomić je najavio neke promjene u momčadi, a trebao bi zaigrati novo pojačanje u redovima žuto-zelenih, Brazilac Mario Lucia. On ulazi u konkurenciju za sastav i od njega očekujem da napravi taj klik, kako se kaže, da poveže niti između ekipe, da poveže napad, vezni red sa napadom i stvarno dosta očekujemo od njega. Eto. Za sastav konkurira i napadač Šime Gržan, koji je priznao da mu nedostaje samopouzdanja kao i cijeloj momčadi, koja osjeća veliki pritisak medija i javnosti zbog predugog pobjedničkog posta, osobito na domaćem terenu, dok im je, kaže, na gostovanju lakše igrati. Meni je to je najveći pritisak, a nadam se da uz pobjede i sve da će krenuti samopouzdanje i bolje igre i onda je sve lakše. Pa raspoloženje je dobro, dobro treniramo, mogu reći jako dobro da treniramo, dajemo sve od sebe na treningu, zato jer mislimo da se samo radom možemo izvući iz ove teške situacije. Moje očekivanja su da idemo u Vinkovce po bodove, ne izgubiti, a onda šta bude.
Vinkovčani su direktni suparnici Puljanima koji su u ovih pet kola osvojili isti broj bodova 2, a dodatno samopouzdanje da će im zasigurno i bod osvojen na gostovanju kod momčadi Splita u posljednjem kolu. Utakmica 6. kola Max TV Prve Hrvatske nogometne lige između Cibalije i NK Istre igra se u subotu u Vinkovcima s početkom u 19 sati, a vodit će osječki sudac Ante Vučemilović. Dva desetljeća prošla su od prvog labinskog uzleta likovnosti. 20 godina grad Labin otkupljivao je najbolje radove labinskih umjetnika i jučer ih izložio tradicionalno ispod lože, u hramu kulture koji je sinoć bio ispunjen umjetnošću i emocijama. Prisjetili su se inicijatori samih početaka uzleta, a kako bi sve bilo zabilježeno u pisanom obliku, napravljena je i prigodna monografija. Ta je monografija dodijeljena umjetnicima, dok su svi ostali monografiju mogli kupiti po cijeni od 100 kuna, a sav prihod grad je dodijelio obitelji prerano preminule umjetnice Beti Kranjčević. Grad Labin ima svoju strategiju razvoja kulture i upravo u onome što smo u zajedničkom radu mi sa labinskim umjetnicima i kreirali i definirali određene ciljeve u gradskoj upravi i u politici koju vodi grad Labin, labinski umjetnici imaju sigurnu maksimalnu potporu i zato zbog te sinergije između nas dolazi do realizacije ovakvih projekata. Težak zadatak bio je pred Ivonom Verbanac, koja je od 2004. godine do danas bila autor svih kataloga, pa tako i ove monografije. Jako puno fotografija raznorodnog materijala i jedna odgovornost prema gradu, autorima, ljudima, kolegama, nažalost preminulim ljudima koji su mi, moram priznat, bili u nekim momentima gdje čovjek sam stvara ili to radi u svojem ateljevu ili prostoru, masu puta u nekako gluho doba dana ili noći, dođe u nekako jako veliko emotivno stanje zato što su mu to kolege, a onda prebirate te fotke, namještate ih njihove radove i sve zajedno, zbilja ono, jedan emotivan moment. U bogatoj zbirci ne može se istaknuti ni jedan rad, ni jedan autor, jer svako ima svoju priču. Naglasila je kuratorica svih uzleta Branka Arh i dodala kako ovogodišnji uzlet nema zadanu temu, već su predstavljeni rezultati svih ovih godina. Dali smo mogućnost i onim mladima, a htjeli smo zapravo da imamo i zbirku onih koji pomalo odlaze, nekih više nema, četvorice sjajnih autora, laureata više nema među nama, tu su Basani, Percan, Beti Kranjčević i ova Sanja Švrljuga Milić. Dakle, njihova su djela danas postala izuzetno značajna i evo, drago mi je da smo ih uspjeli izdvojiti i da imamo i da Labin danas ima u stalnom, evo, jednu zbirku koja je izuzetno vrijedna. Velike zasluge idu umjetniku i profesoru Josipu Diminiću, koji je pokrenuo Mediteranski kiparski simpozij, osnivanje Labinskog ateljeja, Labinske gradske galerije, inicirao otvaranje zbirke Matija Vlačić i Lirika, kao i Labinski uzlet likovnosti. I sad bih probao reći da je kultura i priroda najveće bogatstvo ljudskog roda. I traje u budućnosti, a Labin je, po mom vjerujem objektivnom sudu, posle Zagreba najjači likovni centar u Hrvatskoj. Dani srpske kulture u Istri postale već tradicionalna manifestacija kojom svoje običaje, kulturu i gastronomiju u našoj županiji svake godine predstavlja pojedina regija ili grad iz susjedne Srbije. Ove godine je to grad Leskovac, čijim je čelnicima dobrodošlicu poželio zamjenik pulskog gradonačelnika Fabrizio Radin, koji je istaknuo da su Istra i Pula otvorene sredine prema svim ljudima dobre volje, neovisno o njihovoj nacionalnosti i vjeroispovijesti, te da su temelji suživota koje je grad započeo još prije 25 godina donijeli rezultat u tome što danas u Puli svatko ima nesmetanu slobodu izražavati svoju nacionalnu pripadnost, kulturu i običaje. Pomoćnica gradonačelnika Leskovca Gorana Cvetanovića ukratko je predstavila značajke ovog grada u Južnoj Srbiji, istaknuši kako je posebno poznat po specijalitetima roštilj mesa i ajvaru. A što se tiče jela, znači imamo sarmaluk,
imamo pasulj, gravčena tavčeta obavezno i kolačić iz starovremski. Gurabije, rolati vanilice, oblande, tatlije. S ove strane su salate urnebes, kuvani kukuruz, trljanica, pite, pogače, kifle i sve ostalo. A hoću da vam predstavim i našu slavu krsnu. To nam je slavski kolač, gde ide i prosvora, žito, sveća i vino. Osim ajvara, na manifestaciji se gosti iz Leskovca predstavljaju i sa drugim svojim tradicionalnim jelima, narodnim rukotvorinama, nošnjama, običajima i kulturom. Leskovac je ovde upravo želeo da se predstavi kulturom, preduzetništvom, naravno napretkom, očuvanjem tradicije i likovnim stvaralaštvom. Šta smo sve večeras pripremili, u ovom kolu možete videti, izložba likovnih umetnika Leskovačkog kraja, izložena ovde 20 nekoliko umetničkih slika. Naravno, pored toga smo želeli da prikažemo i ono što je blago Leskovca, a to je pčelinji proizvodi, med i tako dalje. Pored toga i turistička ponuda, promocija turističkih propagandnih materijala, reklamirajući posebni akcenat dati na Leskovačku roštiljadu i čuveni Leskovački roštilj, takođe brendirani jedan proizvod. Okupljenima su se obratili zamjenica župana Istarske županije Giuseppina Rajko, koja je čestitala svim organizatorima na uspješnoj organizaciji ove manifestacije, te veleposlanica Srbije u Hrvatskoj Mira Nikolić, koja se je zahvalila na ugodnom gostoprimstvu u Istri, koja, kako je naznačila, predstavlja savršen primjer suživota i tolerancije. Dobrodošli su gostima iz Srbije, posebice grada Leskovca, zaželio je i zastupnik u Europskom parlamentu Ivan Jakovčić, koji je tom prilikom istaknuo kako je promocija srpske kulture u Istri i Hrvatskoj sjajna prilika za promociju svih koji žele prijateljstvo i mir. Mislim da je ovo osmo izdanje došlo u pravo vrijeme. Naime, čuju se ponovno prejaki tonovi, gotovo onako rat riječima koji uvijek može pretvoriti se u nešto vrlo opasno. Zato mislim da ova poruka koja ide iz Istre ponovno, koja ide iz Pule, koja ide iz Rovinja, koja ide iz Umaga, ta poruka gdje Leskovčani nastupaju sa svojom kulturom, približavaju srpsku kulturu ne samo ljudima, Srbima u Istri, nego svim onim ostalima koji žive u Istri, pa i turistima ako hoćete, i upravo nešto što je poruka mira. I ja se radujem tome i zato mislim da je ova nova poruka koju mi šaljemo iznimno važna u ovom trenutku. I potvrđujem još jednom, dok budemo u Europskom parlamentu, učinit ću sve da se sve zemlje Zapadnog Balkana, uključujući Srbiju, koja ima posebno važnu ulogu u svemu tome, što više približe Europskoj uniji. Jer to je dobro za Hrvatsku, ali prije svega je dobro naravno za te zemlje. Svi su za to da ova manifestacija na neki način zbliži ljude, da pokaže kulturu i običaje Srba, da na neki način i Srbi ovdje osjete svoju maticu zemlju, da građani Pule prisustuju tim manifestacijama Rovinja i Umaga i normalno iz cijele Istre i iz drugih država i zemalja koji su gosti ovdje, kako se ta kultura sprovodi ovdje, kako je prihvatamo. Nama je cilj da mladi se okupe i da oni tu kulturu na neki način produže posle nas, starijih. U okviru manifestacije na forumu su nastupili KUD Leskovac, Trubački orkestar iz Bojnika, KUD Hisarlije Leskovac i Frulaš Dimitrije Nikolov. Gosti iz Leskovca večeras se predstavljaju na terasi Narodnog učilišta u Umagu, a sutra od 20 sati i 30 minuta na Trgu maršala Tita u Rovinju. Prije 6 godina povijesni i pomorski muzej Istre uz pomoć grada Pule krenuo je u opsežan pothvat uređenja sustava podzemnih tunela, točnije javnih skloništa koji se nalaze ispod starogradske jezgre. Do sada je očišćeno, elektrificirano i privedeno svrsi oko 900 metara tunela raspoređenih u 4 kraka,
Ovaj podzemni grad nazvan je Zero Strasse ili ti nulta ulica, a njemački naziv je svojevrsni podsjetnik na nekad veliko carstvo koje je gradilo ovaj kompleks skloništa. To je Austro-Ugarska monarhija koja je pred Prvi svjetski rat u samom podzemlju ispod kaštela mogla smjestiti 6000 ljudi. Postoje 4 ulaza u ovaj prostor i svi vode do jednog većeg središnjeg dijela. Ulazi su napravljeni tako da omogućuju cijelom sustavu pravilno strujanje zraka, a temperatura zraka u svakom godišnjem dobu varira od 14 do 18 stupnjeva. Hodnici su široki od 3 do 6, a visoki oko 2,5 metara. Zanimljivo je kasnijom izgradnjom sustavom skloništa za vrijeme Italije i Jugoslavije, uključujući i takozvana atomska skloništa, ispod Pule moglo je utočište pronaći do 60.000 ljudi, a to je cjeloukupno stanovništvo grada. Zero Strasse danas tijekom ljeta služi kao izložbeni prostor. Mjesto za partije, ali i za mnoge druge sadržaje. Svoje su mjesto zbog za njih idealnih klimatskih uvjeta, tu našli i domaći vinari. Od što se tiče nekakve kulturne ponude, tu je trenutno unutra, znači i izložba o povijesti zrakoplovstva u Puli i izložba o Pulskom filmskom festivalu. Ove godine je u sklopu Dana stvaralaštva, prošle godine isto tako bila postavljena izložba, ove godine to je izložba mozaika Sonje Milotić VI, Rukopis mora. Zatim ove godine je dodatni sadržaj sklopili su radnju i sa vinarima. Želje je naime da budu ovdje i lokalni pulski vinari. Za sada je to Kalavojna, a u postupku je to, da nadam se da će brzo biti unutra i Demjan. Inače, oni će koristiti ove prostore zbog njihovih mikroklimatskih karakteristika za odležavanje i dozrijevanje vina i pjenušica i ostalih proizvoda koje proizvode, a u sklopu toga je jedan wine shop gdje posjetitelji mogu i kupiti ta vina. Radi se, znači, da naglasim da su to upravo ovdje lokalni vinari sa Puljštine iz ovog dijela. Kešec napominje da je ove godine zabilježen značajan porast broja posjetitelja tunela. Zaključno s koncem srpnja njihov je broj u odnosu na isto razdoblje lani i za 40% veći. Inače, Zero Strasse je tijekom godine otvoren od 15. lipnja do 15. rujna. U tom razdoblju tu je na prodaji karata i ostalim poslovima zaposleno 10 studenata. Cijena karte za odrasle je 15, za djecu 5 kuna, dok je ulaznica za organizirane grupe i studente 10 kuna. Evo nekoliko riječi i o vremenu. Na području Kvarnera posvuda je umjereno do pretežno vedro. U 13 sati temperature zraka iznosile su u Crikvenici i Malinskoj 25, Malom Lošinju 26, Rijeci i Senju 27, Rabu 28 danas najviših stupnjeva. Tlak zraka 1011 hektopaskala, vlažnost 55%. Puše slab do umjeren jugoistočni vjetar. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno vedro, tek ponegdje uz mogućnost za prolazno oblačenje u slabu kišu. Temperature zraka uvečer do 26, u noći neće prelaziti 22 stupnja. I petak umjereno do pretežno sunčan. Temperature zraka od jutarnjih 20 do najviših dnevnih 29 stupnjeva. Uvečer do 25, a noć sa 21 stupnjem u zraku. Puhat će slab sjeveroistočni vjetar. U subotu nas na Kvarneru očekuje pretežno vedro vrijeme uz temperature zraka koje će se kretati od jutarnjih 20 do 31 najviših dnevnih stupanja.